Zamisli da tražiš naočale i skužiš da su ti već na glavi, da ih u biti već i nosiš. E pa lijepo te vidjeti u svijetu pamćenja nakon 35. 40. gdje mozak ima više rupa nego švicarski sir. Zato ostani do kraja jer imam 3 jednostavna trika koja su znanstveno dokazana i stvarno funkcioniraju. Nema tableta, nema čudesa, nema sudoku maratona, samo stvari koje svatko može raditi svaki dan. Mene ljudi znaju zezati da imam pamćenje ko slon i stvarno često mi znaju reći da sam ko hodajuća arhiva. Ali iskreno, pol toga je genetika i tako moja mama ima brutalno dobro pamćenje. Znači, ta žena zna kad se ko rodio, kad je ko umro, kad se ko vjenčao, ko je kome bio kuma 68. u selu pored. A ja se sjećam, odnosno više imam ko nekakav flashback trenutka kad sam prohodao. I da, znam, sad sigurno misliš, a da, Josipe, ne se... Nema šanse, ali evo, stvarno ja se toga sjećam. Ali da li to znači da imam ja dobro pamćenje? Pa nema baš toliko, odnosno više bih rekao da imam selektivno dobro pamćenje. Pa tako, prije par dana, nakon što sam sina ostavio nakon treninga kod mame, otišao sam u dućan. Cilj odlaska u dućan je bilo kupiti si nešto za jest, ali obavezno si kupiti deterđent, sapun i toalet papira. Kako je završilo? Završilo je tako da se napravio račun cirka nekakvih 60 eura, došao doma sa 3 vrećice i to bez deterđenta, bez gela za tuširanje i bez toalet papira. A koja je poanta? Poanta je da se pamćenje može čuvati i trenirati. I možda nećeš imati flashback iz djetinjstva ko ja, ali to ne znači da ne možeš imati puno bolju memoriju nego što misliš. I sad prije nego što zaboraviš, stisni subscribe i ovo dolje zvonce. Ja ću se sigurno sjetiti napraviti novi video, ali je pitanje hoćeš se ti sjetiti pogledati ga. E pa sad kad smo to riješili, idemo dalje. Najjednostavnije rečeno, pamćenje je sposobnost mozga da spremi, sačuva i ponovno koristi informacije. I tu imamo 3 glavne faze, a to su kodiranje, spremanje i prisjećanje. Kodiranje je trenutak kad ti informacija prvi put uđe u mozak. Primjer, netko ti kaže ime koje ti prvi put čuješ. Pohrana, to je ko hard disk. Znači, informacija, u ovom slučaju ime, ti ostaje negdje zapisano. A prisjećanje je upravo onaj trenutak kad ti ta informacija, u ovom slučaju ime, zatreba. I onda, znaš, nastane ona neugodna tišina. A kako se ono lik zove? Ali ni pamćenje nije samo jedno, nego ih imamo više i to kratkoročno pamćenje, dugoročno pamćenje i proceduralno pamćenje. Kratkoročno pamćenje je tako ono tipa kad zapamtiš, ne znam, broj mobitela ili nečije ime i onda ga nakon 5 sekundi zaboraviš. Dugoročno pamćenje, tu idu informacije, odnosno stvari koje ostaju godinama. Od, ne znam, prve ljubavi ili prve simpatije do pina za karticu. I proceduralno pamćenje, to je ono kada radiš nešto, ali ne razmišljaš svjesno o svakom potezu. Pa tako tipa vožnja bicikle, motora, auta, seks. A gdje se to sve sprema? Pa najviše u hipokampusu, malom dijelu mozga koji izgleda bez veze, ali je ključan za učenje i pamćenje. Ako hipokampus ne radi, mozak je u principu ko ladica bez dna. Zato i ljudi s oštećenjem tog dijela mozga ne mogu stvoriti nova sjećanja. Znači ono staro ostaje, ali sve ovo novo jednostavno nikako ne ulazi. I naravno tu sad postoji velika razlika između samo običnog zaboravljanja i ozbiljnih bolesti pamćenja. Ako često zaboravljaš male stvari, to je onda u principu normalno. Ali kad počneš gubiti osjećaj za vrijeme, prostor ili ljude oko sebe, to već onda može biti znak stanja poput demencije ili Alzheimera. I to onda nije za ignorirat, nego za provjeriti s doktorom. Ali ono o čemu ja danas pričam su oni svakodnevni momenti tipa ne znam zašto sam ušao u sobu i kako ih smanjiti. Tako, zašto onda mnogi nakon 45. se recimo ne mogu sjetiti gdje su parkirali auto? Je li možda to zato što nam je glava stalno puna obaveza, računa i problema? Ili možda zato što dnevno čujemo više informacija nego što su naši roditelji, djedovi i bake čuli u mjesec dana? A možda je to i zato što jednostavno mozak nakon određene dobi voli pokazati i svoj smisao za humor. Pa tako često možeš čuti stvari tipa da ti sudoku vraća pamćenje, da ti vitamin C čuva mozak ili da je multitasking dobar za mozak. Ne, sudoku ti ne vraća pamćenje, nego baš upravo suprotno, ako ti je pamćenje loše, čak se možeš još i više naživcirati kod rješavanja. Što se tiče vitamina C, da, definitivno malo voća i povrća nije loše, ali ako misliš da ćete pol litre cedevite pretvoriti u Einsteina,
onda se definitivno varaš. A što se tiče multitaskinga, multitasking je u principu jako dobar način da radiš 3 stvari istovremeno i to sve 3 krivo. Osim ako si žensko, onda ti to može proći. Slonovi pamte rute do vode i nakon 20 godina. A prosječan čovjek jedva se sjeti gdje je parkirao auto kad ode u dućan. Ljudi bolje pamte mirise nego slike. I tako ti se možda najvjerojatnije dogodilo da si u nekom momentu da se sjetiš onako nekakvog mirisa ili da ti bude poznato i onda sa tim mirisom u biti povežeš i slike, odnosno neke osobe od ranije. Ako želiš nešto stvarno zapamtiti što ti je bitno, nije loše upotrijebiti primjer slike, odnosno da stvarno pokušaš zapamtiti kroz sliku. Pa tako recimo ako ti trebaju jaja, mlijeko i kruh, recimo možeš zamisliti kravu koja u pekari žonglira s jajima. To ćeš malo teže zaboraviti, a usput dobivaš i mentalnu traumu koja ti ostaje zauvijek. I sad ono što sam obećao na početku, a to su znanstveno dokazani savjeti koji stvarno funkcioniraju. Kao spavanje, fizička aktivnost i ponavljanje i povezivanje. Pamćenje se učvršćuje tijekom spavanja i to pogotovo u REM fazi. Ljudi koji redovno spavaju 7 do 8 sati imaju bolju koncentraciju i memoriju. Prema tome, ako želiš dobru memoriju, nemoj onda biti heroj i spavat 4 sata i živjeti na kavi. Čak i obična šetnja od 20 minuta dnevno povećava protok krvi u mozak i dokazano smanjuje rizik od zaboravljanja. Drugim riječima, hodaj, kreći se, ne moraš odmah ići, na maraton ili na Ironman. Mozak pamti najbolje kad ponavljaš i kad novu informaciju pokušaš spojiti sa nekom slikom ili iskustvom. Zato kad želiš zapamtiti nešto što ti je jako važno, pokušaj onda to spojiti sa nekom totalno ludom, smiješnom slikom u glavi. Što luđa slika, to je jača memorija, tipa one krave od prije. I za kraj, znači ne treba ti ni sudoku, ni čudesne tablete, ni multitasking. Treba ti spavanje, kretanje i ponavljanje. I uz to normalno i malo humora. Jer ako se ne nasmiješ sebi kad zaboraviš neku sitnicu, onda će ti najvjerojatnije život biti puno teži nego što to u principu mora biti. Ako ti ovaj video pomogao da shvatiš da nisi jedina osoba koja ponekad izgubi konce, onda slobodno stisni like, subscribe i ono malo zvonce, čisto samo da dobiješ podsjetnik da se vratiš nazad na kanal. Ako želiš još trikova za zdravlje, prehranu i mozak koji bar donekle radi, slobodno možeš skinuti moj besplatni sadržaj i posjetiti moju web stranicu sa besplatnim alatima, čisto malo ih isprobat, a linkovi za sve to su ti u opisu videa. Vidimo se u sljedećem videu i vjeruj mi da ću se sjetiti snimiti ga. Bok!